Dobar dan svima, evo, srdačno vas pozdravljam, zahvaljujem se što imam priliku se osvrnuti na ova uhićenja, dakle, Petra Pripuza i ostalih povezani s ovom bespravnom gradnjom. I iskoristio bih ovu priliku da podsjetim na jedan slučaj. Naime, kada sam na jednoj televiziji izjavio da je Petar Pripuz otpadna mafija, on me tužio i ja sam kao hrvatski zastupnik koji ima ustavom zajamčen imunitet i pravo da u ime građana govorim o određenim anomalijama u društvu za koje se oni ustručavaju ili boje se govoriti. Dakle, ja sam presuđen sa 9000 kuna kazne. Tako da treba propitati Pripuza. Zoran Pripuz. Ali treba općenito propitati poslovanje, dakle, te dvojice koji su povezani sa otpadnim biznisom i jednostavno ne smije se događati da naše institucije i naše pravosuđe, dakle, na ovakvim situacijama love takve ljude, nego na pitanjima i gospodarskog kriminala. I mi ćemo i dalje u Mostu inzistirati na rasvjetljavanju, dakle, svih tih malverzacija, općenito gospodarskog kriminala povezanog i sa otpadom, a isto tako pokušat ćemo vršiti pritisak, to je naš zadatak na institucije, da se sve to istraži.